Menaž bezglutenska torta, sastojci potrebno je 170 g čokolade, 115 g maslaca, 4 jajeta, 130 g smeđeg šećera, 80 ml jogurta, prstohvat soli, 80 g mljevenih badema ili lješnika, 35 g heljdinog brašna priprema na pari otopiti čokoladu i maslac. Odvojiti bijelanca od žumanaca. Žernu zagrijati na 180C kalup za tortu, premazati maslacem i obložiti pek papirom. Umutiti bijelanca i prstohvat soli. Umutiti žumanca i šećer. Dodati jogurt, a zatim i prohlađenu čokoladu sa maslacem. Sve umutiti, pa dodati mljevene lješnike i brašno. Dodati snijeg od bijelanaca na 3x, svaki put pažljivo sjediniti. Sipati smjesu u kalup. Peći oko 25 minuta. Tortu ohladiti, pa rezati na parčat. Po želji, poslužiti u sladoled ili jagode. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.